kontinuirano ovo ministarstvo i ja zaista se nastojimo i zainteresirani smo za poboljšanje rada i uvjeta u centru za slijepe i slabovidne osobe u Dinkovbegu. Jedan od dogovora koji kontinuirano imamo, to je da ćemo biti sa predstavnicima pojedinih korisničkih skupina u kontaktu. Unatoč i znanju i poznavanju struke i u ustanovama, a i u ministarstvu, uvijek su nam dobra viđenja i preporuke naših korisnika. U ovom slučaju djecu jedne korisničke skupine iz Vinka Bek zastupaju njihovi roditelji. Naime, radi se o tome da jedna grupa djece za sada, zbog toga što se i broj korisnika širi, a i zbog toga što su po pravilima struke predviđeni i novi programi i sadržaji koje, kao što znate, pružamo djeci s teškoćama u razvoju, imamo problema određenih sa prostorom. U svrhu toga smo učinili nekoliko aktivnosti. Kao prvo, prostor u Kušlinovoj kao dnevni boravak smo uredili i prenamijenili za prostor dnevnog boravka djece sa višestrukim oštećenjima, čiji su predstavnici roditelja ovdje sa nama. I mislimo da je to jedan dobar prostor, ali kao jedno prelazno rješenje dok ne budemo izgradili jednu novu zgradu u Kušlinovoj, gdje ćemo imati više prostora za nove sadržaje. Ono što je danas bio glavnom, najvećim dijelom predmet sastanka, a to je na neki način potreba da se idejni zadatak i projektni zadatak preciznije, bolje nadopuni za potrebe upravo ove naše korisničke skupine, ove naše djece, a sa predloženim idejnim zadatkom roditelji uglavnom nisu dali suglasnost, iako smo taj idejni zadatak dali drugim dionicima na razmatranje. Mišljenja smo da su upravo roditelji ti koji najbolje poznaju svoju djecu i imaju najbolji kontakt sa centrom Vinkovbeg, su vrijedni partneri u iznalaženju ovog adekvatnog rješenja. Mišljenja smo da će Vinkovbeg u sjedištu u Zagrebu biti i dalje nosioc svih onih aktivnosti koje ta institucija pruža, ali imamo zaista i zbog širenja broja korisnika, ali i zbog pružanja različitih novih usluga, problem s prostorom i u trajnom smo traženju novih prostorija. Jedan dio naših korisnika, djece imamo u Filipovićevoj, ta zgrada nije adekvatna za pružanje usluga koje tamo djeca imaju i baš smo ovih dana u procesu iznalaženja novog prostora. Danas smo o tome sa roditeljima razgovarali i dogovorili smo se da ćemo doraditi idejni zadatak i da ćemo to uključiti i dalje i struku i roditelje. Detaljnije o tome možete ravnateljica koja zaista jako dobro pozna ustanovu, mogućnosti sadašnje, planove i projekte koje planiramo u buduće i svakako najbolje.